Ni 10 dana od objave da su najpoznatiji hrvatski generali podržali zahtjev za pomilovanjem osuđenih šefova UDBA-e, strasti se ne smiruju. Posljednje je potpirio šef generalskog zbora Marinko Krešić sinoć u našoj emisiji kada je kao inicijatora pisma naveo generala Ljubu Ćesića Rojsa. On pak za RTL ljutito odgovara, inicijator nisam ja, Krešić je ucijenjen, priča Ružice Đukić. Ko je zapravo inicijator, to ste pitali. Da. Jedino mogu ovako nagađati i nas je to zanimalo u vrijeme kad je to nastalo. S tim da mislim da je to odvjetnički ured Ante Nobilo i objasnio da je on vjerovatno u koordinaciji sa određenim generalom. Da, to ste sad jasno rekli. Da. Do jučer kumovi i prijatelji na ovo od sinoć, kaže Ćesić Rojs, kumu Krešiću ne može ni zaboraviti ni oprostiti. Ja sam mu samo poslao poruku, smeće jedno, šta lažeš? Na što mi on odgovorio, poslušaj snimak, kad sam poslušao snimak, onda sam se još više uvjerio da je smeće i lažov, jer je počeo prijetiti da moramo poštivati statut. Ja nisam pisao kao član Hrvatskog generalskog zbora, nego kao privatna osoba. Na pitanje koji bi motiv umirovljenog generala Marinka Krešića bio da krivo prokaže njega kao inicijatora skupljanja potpisa, kaže. Možda je ucijenjen. On je rekao da nije vršen pritisak, kako ne, pa od istih ljudi dobivali smo poruke i ja i on i mi smo cijeli prošli tjedan raspravljali na tu temu. Neko ko je široj javnosti poznat? Pa ima jedan od estradnih pjevača gdje je on meni pripričao kako je supruga od tog pjevača, mog prijatelja i njegova prijatelja, poslala poruku njegovoj supruzi, mojoj kumi, dobroj ženi, da je njenog djeda ubio Josip Perković, a njen djed je stariji od Josipa Perkovića oca. Gluposti. Kad kažete jednog pjevača, nekako mi kad su ove stvari u pitanju, prvi na pamet pada Marko Perković Thompson. Ne znam, to njega pitajte, Marinka, kod njega je poruka. Za razliku od svog kuma i zamjenika u Hrvatskom generalskom zboru, Marinko Krešić danas pomirljivog tona. Je li gospodin Rojs, stojite li pri tome, je li on taj? Nije, apsolutno, to je moj kum, suborac. General Rojs nije inicijator ovog pisma. General Rojs, sinoć sam izjavio, je nazvao mene da potpišem, da dam suglasnost na to pismo i ja sam ga dao. A taj isti potpis, kaže, svojevoljno je i povukao. Ne negira ni ne potvrđuje da je njegovoj supruzi pisala supruga pjevača Thompsona, no kaže. Na nikakve pritiske ne nasjedam, kao ni na bilo kojeg oblika, najmanje na pritiske poruka. Poruka je bilo raznoliki. Svi, kako bih rekao, mediji, zapravo javne stanice bruje o slučaju ovog pisma i ima poruka raznih oblika i viđenja. Međutim, ja sam osobno, ponovio sam već 3 puta, donio odluku da povlačim se. Što se tiče generala Ćesića Rojsa, on je stava tko je potpisao, potpisao je. On svoj potpis, kaže, nikada neće povući.